pripala mi je velika odgovornost da otvorim današnji mirovni skup, i to ne slučajno u Nikšiću. Nijesam slučajno navela ni ove svoje identitete, jer odgovornost i težina javnog suprotstavljanja ratovima velikim dijelom uvijek je padala na ramena žena. Rekla bih da su one veoma glasne uvijek. Uvijek kada su upozorava na posljedice nasilja, netolerancije, zločina i zla.